Dobar dan. Dragi naši, dobar dan. Eto, šta reći, idemo u Zagrebačku. Mi smo pred Zagrebačkom plinerom. Idemo vidjeti, nešto su krivo izračunali jedan račun. Dobila sam skoro 300 kubika za 2 mjeseca, to što je nemoguće. To, pa idemo vidjeti šta je s tim možemo napraviti. Jednostavno ne znam, imaju kompjutere. Platili već jesmo, ali... Da. I onda smo tek poslije primijetili, kad sam platio, da sam ja platio 300 kubika plina koje mi nismo napravili i to je nemoguće u mjesec dana da smo mi mogli napraviti 300 kubika. Pa to da smo se grijali 30 dana, 24 sata na 25 stupnjeva, ne bi ga mogli dobiti, a eto... Šta drugo reći, sad ćemo vidjeti i reći ćemo vam ishod. A vi pogledajte točno gdje se nalazimo. Da. Eto, kao što smo rekli, mi se nalazimo na... Pa znači kako ljudi ne usnikaš. Nalazimo se pred Zagrebačkom plinarom i javit ćemo vam se kad... Gradskom plinarom i kad riješimo stvar, mi vam se javimo. A do tada uživajte. Pozdrav. Da, pozdrav. Eto, mi se ponovno javljamo, kao što smo obećali. Riješili smo sve bez pol muke. Da, eto. Imamo visoku pretplatu, tako da idući 3. mjesec, što se nas tiče, ne moramo slobodni. A kažem, mi ćemo taj račun nama ostaviti u arhivi. Nikad ne znate. Da. Tako da ono je. Jednostavno to je tako. Zato uvijek trebate, i da, svima savjet, od 1. do 4. u mjesecu, očitavajte na vrijeme svoje plinske vure. I to je to, šta drugo reći, eto. Nemamo šta drugo i to je to. Da se i vama ne desi, očitavajte na vrijeme i plinsku i vuru vode, jer da ne bi dobili, počeli dobivati velike račune. To vam daje konkretan savjet Eko Par Ljuba. A mi se vidimo i idućem video. Tako je.